Evanđelje prednastavlja još jedno suočavanje Isusa i njegovih protivnika Farizeja. Njihova stajališta su drugačija. Pitanje koje su mu postavili, je li dopušteno dati porez caru ili nije, bilo je zamka za Isusa. Prema tome kako će odgovoriti, bio bi okrivljen da je za ili protiv Rima. No Isus i u ovom slučaju odgovara mirno i ovo zlonamjerno pitanje koristi kako bi iznio još jedan vrlo važan nauk, izdižući se iznad polemika koje su uvijek aktualne, plaćanje poreza, rekao je Papa Franjo na nedjeljnom Angelusu. Isus je to pokazao na primjeru Novčića na kojem se nalazio carev lik. Farizeji su morali reći ono što je bilo očito, lik je carev. Isus ovdje zaključuje diskusiju oko poreza odgovorom. Dajte caru carevo a Bogu Božje. Ovim svojim odgovorom Isus želi reći da platiti porez nije čin idolopoklonstva, već čin koji smo dužni učiniti prema zemaljskim vlastima. A s druge strane, i to je ono gdje Isus daje neočekivani odgovor, dozivajući u pamet da je Bog gospodar života i povijesti. Svaki čovjek tako reći pripada Bogu, jer je On svima dao sve, rekao je Papa Franjo, te dodao da bi svi mi trebali biti zahvalni na tome. Na život, dan za danom, trebamo i možemo živjeti prepoznavajući ovu našu temeljnu pripadnost srcu nebeskog oca, koji svakog pojedinca stvara neponovljivog, ali uvijek na sliku svog ljubljenog sina Isusa. To je prekrasno otajstvo, rekao je sveti otac i nastavio. Kršćanin je pozvan konkretno se zauzimati u društvenim i ljudskim stvarnostima bez suprotstavljanja Boga i Cezara, već osvjetljavajući zemaljsku stvarnost svjetlom kojeg dolazi od Boga. Prvotno povjeravanje Bogu i povjerenje u njega nisu znak bijega od stvarnosti, već naprotiv, čini dijelotvornim ono što je Božje. I zbog toga vjerni gleda u buduću stvarnost, Božju stvarnost, kako bi u punini mogao živjeti zemaljsku stvarnost, te kako bi mogao hrabro odgovoriti na izazove koje nam ona pruža. Sveti otac Franjo je na kraju zamolio pomoć Blažene Djevice Marije kako bi uvijek živjeli u skladu s Božjom slikom koja je u nama, dajući naš doprinos stvaranju zemaljskog grada. Nakon molitve anđeoskog pozdravljenja, papa je spomenuo 110 mučenika koji su nedavno u Barceloni proglašeni blaženima. Potaknuo je sve da njihovo svjedočanstvo života i mučeničke smrti budu snaga kršćanima koji i danas podnose razne progone i mučenja zbog vjere u Krista. Sveti Otac je navijestio da će listopad 2019. godine proglasiti kao poseban misijski mjesec. Također je uputio svoju molitvu za mir napose u ovim danima za Keniju, kako bi se njezini stanovnici znali suočiti s trenutnim poteškoćama.